dass mein Narod Herr wart ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura bije, dok mu mrtve graba krije, dok mu živi članice i članove gradskog vijeća grada Buzeta, cijenjeni uzmanice i drage buzećanke i buzećani, iznimno nam je čast pozdraviti vas i zaželiti vam svečanu dobrodošlicu na svečanu sjednicu gradskog vijeća grada Buzeta kojom na prigodan način obilježavamo dan. Poštovani svetniki, cenjene gostje, dame i gospodje, dobrodošli na svečani sej mesnega sveta pri praznovanju dneva grada Buzeta. Čast nam je i zadovoljstvo na početku večerašnje svečanosti uputiti srdačnu dobrodošlicu svim prisutnim uzvanicima, a posebno našim uvaženim gostima. Predsjedniku Republike Hrvatske, gospodinu Zoranu Milanoviću. Gospodinu Stjepanu Mesiću. Bivšoj predsjednici Republike Hrvatske, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Bivšoj predsjedniku Republike Slovenije, gospodinu Milanu Kučanu. Izaslaniku predsjednika Hrvatskog sabora, saborskom zastupniku gospodinu Antunu Klimanu.
izaslaniku predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministru mora, prometa i infrastrukture, gospodinu Olegu Butkoviću. Županu Istarske županije, gospodinu Borisu Miletiću. Saborskoj zastupnici Sanji Radolović. Zamjeniku župana Istarske županije, gospodinu Tuliju Demetliki. Počasnom konzulu Republike Hrvatske u Republici Sloveniji, gospodinu Božu Dimniku. I generalu Ivanu Miškoviću. Drago nam je da su i ove godine s nama delegacije naših bratimljanih i prijateljskih gradova i općina, i to grada Siska, koju predvodi predsjednik gradskog vijeća grada Siska, gospodin Bojan Dadasović. Te općine Marija Bistrice, koju predvodi načelnik, gospodin Josip Milički. Zadovoljstvo nam je uputiti srdačnu dobrodošlicu i pozdraviti dosadašnje predsjedničke skupštine općine Buzet i gradonačelnike grada Buzeta, gradonačelnike istarskih gradova Buja, Labina, Novigrada, Poreča, Rovinja i Umaga, gradonačelnicu grada Pazina, zamjenika gradonačelnika grada Pule, načelnike susjednih nam istarskih općina Cerovlje, Lanišće, Lupovla i Obrda, predstavnike političkih stranaka i organizacija civilnog društva, predstavnike vjerskih zajednica, predstavnike tvrtki i ustanova koje djeluju na području grada Buzeta, predstavnike mjesnih odbora u godišnjih dobitnike gradskih priznanja te sve građane Buzeštine. Pučka fešta Subotina, koja predstavlja dan grada Buzeta, u povijesnim se izborima spominje još u 15. stoljeću. Večerašnjom svečanom sjednicom nastavljamo ovu stoljetnu tradiciju vezanu uz blagdan Svete Marije Male. Pozivamo predsjednika gradskog vijeća grada Buzeta, gospodina Davora Prodana, da se prigodnim riječima obrati skupu. Želim vam dobrovečer, dobrodošli na svečanu sjednicu 8. saziva Gradskog vijeća grada Buzeta. Zamolio bih vas da minutom šutnje odamo dužno poštovanje i zahvalu svim umrlim građanima grada Buzeta. Neka mi je vječna slava. Sjednica je himnama, pozdravima i zahvalom upravo počela s radom. 10. dan rujna 2021. godine uz izravan prijenos ili medijsku prezentaciju putem platformi društvenih mreža u zgradi Slobodarskog, Buzetskog, Istarskog, Hrvatskog, Europskog i Kozmopolitskog narodnog doma u nostalgičnoj Felinijevskoj kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta Augustina Vivode. U zdanju koje je izgrađeno u najvećoj mjeri zaslugom prvog hrvatskog načelnika u Istri, buzetskog prosvjetitelja i reformatora Frana Flege, a održava se povodom dana grada Buzeta. Svečana sjednica je otvorena, a proglašavanju i prijateljskom. Želim da ova svečana sjednica protekne u atmosferi dobrog raspoloženja. S porukama govornika iz kojih izvire ton realnog optimizma, pozitivnosti, dobrih namjera, ostvarivih futurističkih vizija usmjerenih prema budućem razvoju Buzeta kao sredine koja će svojim stanovnicima omogućiti kvalitetan život u svim segmentima njihove djelovanja sa standardom poput onog koji imaju slične sredine u najrazvijenim zemljama EU koji su mi uzori i usporedni primjeri. Zamolio bih vas da mi ne zamjerite socijalnu pristranost. Najprije bih želio čestitati Dan grada svima
koju čine najranjivije skupine društva, onima koji u hijerarhiji društvenih odnosa ili pozicije nisu na izvori moći, bez obzira opisuju li moć kao dobro zdravstveno stanje, imati zadovoljavajuće radno mjesto, posložen osobni život ili snažnu poziciju poslovnog i političkog odlučivanja. Želim čestitati dan našeg rada svima kojima jedina moć, želja, nada i namjera usmjerena prema što bržem izlasku iz neželjenog psihološkog labirinta u kojem su smještene mnoge brige egzistencijalne neizvjesnosti, borba s teškom medicinskom dijagnozom ili bolešću, invaliditetom ili bilo kojom tegobom koja onemogućuje uobičajenu socijalnu integraciju u društvo. Drage Buzećanke, cijenjeni Buzećani, stanovnici grada Buzeta, svi vi koji živite u drugim gradovima Istre i Hrvatske, diljem Europske unije i svijeta, čestitam vam Dan grada. Spomenut ću ovom prilikom dva naša susjedna grada, pola sata vožnje automobilom udaljena, odlično ekonomski razvijen, prekrasan u svojoj preobrazbi u suvereni grad, zadržavajući uspuh, duh izvornosti, bratski povezan s našim gradom, to je Kopar. Sa sjevernom internetskom metodom je poput zaljeva i grada, koja je sve ponosno, a se povijest i narušno, predstavlja svjetske, slavenske i romanske kulture. Buzećani žive u ta dva grada. Već su u trećoj generaciji najbrojnija su buzetska dijaspora koja svojim mnoštvom sama po sebi upozorava i savjetuje poput svih nas u gradskom vijeću da se poštuje svakovrsna različitost, najširi mogući optimalan kontekst ljudskih prava, potiče kreativnost, poslovna i svaka druga nezavisnost i realizacija, radnička prava i skrb za sve onima koja je potrebna, bila koja vrsta pomoći i podrške. Sve to kako bi u potpunosti bili integrirani u EU poslovni i kulturni prostor. Konačnim ulaskom Republike Hrvatske u šengenski pravni prostor Europske unije, granice će definirati i dalje našu suverenost, a postaće nevidljive, kao ona nedaleko Trsta iz Čerčilovskih ostvarenih proročanstva o željenoj zavisti, tako i ona na graničnom prijelazu, nama obližnjih Požana. Time će se ubrzati relativno zaustavljena kvalitetna poslovna i svaka druga komunikacija s povijesno spomenutim gravitirajućim gradovima u želji da zajedno s njima stvaramo i dijelimo europske vrijednosti. Molim vas da jednim iskrenim pljeskom i osmijehom koji nas između ostalog definira kao ljudska bića u fantastičnim, a ponekad misterioznim evolucijskim i osobnim mjenima i izazovima, osmijehom koji je tu, ali koji nam često nedostaje u vrtlogu života zbog vanjskih i unutrašnjih neprilika. Ponekad se s više ili manje truda za njega trebamo izboriti. Pristaje nam jer veliča život i veselo podsjeća na činjenicu postojanja. Zamolio bih vas ponovo da pljeskom i malom velikom dozom radosti u osmijehu čestitamo svima nama koji je Buzet u srcu Dan grada. U nadolazećim izmjenama statuta grada Buzeta, inspirirani dijelom Frana Flega, verificirat ćemo njegovu ulogu kao gradonačelnika koji je bio vrijedan, progresivan, entuzijastičan, nacionalno osviješten i uključiv prema svima. Isto tako, u statutu svoje mjesto pronaći će Sveti Juraj, zaštitnik grada, ne samo prioritetno zbog teološke, religiozne ili turističke dimenzije, nego zbog činjenice da je bio jedan od najplemenitijih osoba emancipatora svog doba, jer je naslijeđeno financijsko i nekretninsko bogatstvo podijelio siromašnima i robovima. Time želimo poručiti da su nam empatija i altruizam nezaobilazne vrijednosti. U uvjetima kada nam moderno tehnološko doba omogućuje napredak, sjajne stvari, globalnu prisutnost, povezanost i niz dobrih mogućnosti i prilika, ali i prijeti proput spomenutog ropstva koji se nečujno skriva u vrlo novom svijetu, a donosi neophodnu digitalnu preobrazbu društva. Sve se to odvija u svijetu koji obilježavaju složeni procesi, ali kultura obilja potrošačkog konzumerizma s jedne strane, te s druge slojeviti društveni i državni odnosi koji produciraju siromaštvo i društvenu neravnotežu, ratove, političke nestabilnosti, nemilosrdnu tržišnu, ideološku i osobnu konkurentnost. Upozoravajući klimatske promjene, to se sve događa u stvarnom i virtualnom prostoru koji omogućuje nevjerojatnu brzu izmjenu konstrukcije informacija, često nepovjerene u točnosti
podataka bez ikakve ograde ili sumnje, a one mogu biti manipulativne, zavodljive i opasne. Grad Buzet je grad vode, tartufa, piva, automobilske industrije i natjecanja. To su njegove glavne uz mnoge druge oznake koje se postepeno brendiraju i nastupaju na tržištu, a danas je grad Buzet i grad svih predsjedničkih ljudi, zahvaljujući dolasku bivše predsjednike gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, te svih predsjednikovih ljudi zbog prisustva na ovoj svečanoj sjednici bivšeg predsjednika Stipe Mesića, sadašnjeg Zorana Milanovića, a dolaskom nekadašnjeg slovenskog predsjednika Milana Kučana, grad Buzet dobio međunarodnu komponentu i povezanost. Zahvaljujemo na dolasku. Vašu nazočnicu, ova sjednica ima elemente povijesne dimenzije. Ovaj trenutak sudjelovanja u njoj, demokratski izabranih predsjednika lijepe naše domovine Hrvatske i susjedne Slovenije, super simpatičan je politički i fenomenalni događaj. Vaš diskretni šarm, u različitom su temperamentu, svjetonazori i osobnosti naših sadašnjih i bivših političkih lidera daju ovoj večeri posebne boje. A te boje su crvena, bijela i plava hrvatske zastave. One su slične bojama jednog od mojih umjetničkih filmskih uzora Kristofa Keslovskog, koji zovu na istraživanje plemenitih prostora slobode, bratstvo i jednakost. Ne simboliziraju samo francusku zastavu originalnosti slogana i redateljov ukupnog remek dijela, već upućuju univerzalnu poruku istinske jednostavne ljubavi prema svim ljudima. Tim bojama pridodajem buzetsko, bijelu, crvenu, zelenu, istarsku, slovensku, u suštini zeleno, a bijelo-plavo-crvenu, plavo-evropsku i svjetlo-plavu boju zastave Ujedinjenih naroda. Zamišljam, poput Woody Allena u filmu Ponoć u Parizu, da je ovdje s nama poštovana predsjednica i predsjednici vaš kolega Ivo Josipović. Izvodi nam kompoziciju o John Lennonu i Mark Chapmanu. Skladba je nježna i uznemirujuća, tu je Vlado Gotovac, imaginarno, vidim ga s Vaclavom Havelom kako dosljedno zajednički brani ljudsko i nacionalno dostojanstvo. Pridružuje mi se prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, raspravljao o putovima na koji način došli do samostalnosti i pristojno uređene države. Vladao je u dijalogu sa svima i monologu sa samim somom u govoru koji pogađa u srž naših nedumica, a prvi hrvatski česti predsjednik slažu se u ocjeni govora sa lucidnim Zvonimirom Berkovićem. Gotovčevi govori mogu nekima biti teški, naporni, nerazumljivi ili nepotrebni, ali nikada nisu glupi. Pohvaljujem i ističem zasluge našeg gradonačelnika Damira Kajina. Hvala vam na tome. Čija inicijativa omogućila posjetu u našem gradu predsjedničkih zvijezda, a zajedničkom visokih dužnostnika Hrvatske vlade, Istarske županije, naših gostiju i prijatelja, te svih uzvanika kojima izražavamo zahvalnost. Ova svečana sjednica vrhunac je karijere gradonačelnika Damira Kajina. Slobodno mogu reći happening novog početka. Razumijemo ga s obzirom na politički put u kojem je bilo više uspjeha nego padova i podržavamo svim operativnim poslovima koji su kompatibilni s našim projekcijama razvoja, usklađenosti u radu u vijeću, završetka tranzicije te pretvaranja Buzeta u moderan grad. Zbog tog stava i određene krize u vijeću odbili smo novinare izjave, iako i njih razumijem, u kojima bi jedna riječ, rečenica ili mišljenje na neki način producirala atmosferu nepovjerenja, podjela u društvu i nelagodu, posebno kroz članove njegove obitelji uoči ove sjednice i gradskih svečanosti. Zato sam zadovoljan da ovu svečanu sjednicu organizirali u duhu prijateljstva, spomenuo ga na početku, s porukama, građanima i gostima koji glase da osobine poput strpljenja i tolerancije njegujemo. One se nalaze u opisu dijalektalne sintagme buzetske karakterne posebnosti koja se naziva kerijanca, znači gostoprimstvo i popustljivost, ali i namjeru da svoje ciljeve vrijednim radom, ne oslanjujući se previše na druge, ostvarimo. I za kraj imam samo dvije kratke poruke. Buzet je 2015. godine izgubio status brdsko-planinskog područja, te mu s obzirom na to nedostaju značajna financijska sredstva. Usprkos kompenzacijskim mjerama, zbog pomalo apsurdnih i nedovoljno razvijenih kriterija, Buzet je smješten po indeksu razvijenosti u istu grupaciju poput turističkih giganata Poreča i Rovinja i Dubrovnika, ne uzimajući u obzir veličinu geografskog područja koje Buze pokriva, udaljene su naselja, zaselika i sela i broja stanovnika po kilometru kvadratnom.
Jedno od rješenja koje preporučujem na razmatranje gradskom vijeću, hrvatskoj vladi, saboru i građanima sjeverne Istre, mogućnost je dobrovoljnog i ravnopravnog administrativnog upravnog spajanja grada Buzeta i općine Lanišće. Takvom odlukom indeks razvijesti ne bi bio najviše kategorije, a pružio bi više financijskih benefita za jedno i drugo područje. Ovaj dio geografske kape Istre imao bi velike šanse dodatno aplicirati na EU fondove, apsorbirati tako dobivene financije, te bi se takvim programima okružena se sjevera učinilo dodatno atraktivni za život i demografsku obnovu. Posebno zbog trenda i sve veće popularizacije života u ruralnim područjima koji nemaju obilježja veligradske užurbanosti, iako globalizacija briše sve granice i uvriježene norme te stvara nove. I kraj, grad Buzet, prioritetno je grad vode, raspolažemo s resursom ključnim za opstanak i razvoj, vodoopskrbna izdašnost i kvaliteta mjerljive vrhunskom infrastrukturom. Buzet u najvećem dijelu te općine Mežinada s izvorištem Gradele, općina Opetra s izvorom Bulaš, te grad Pazin i općina Cerovlje s kojim dijelimo graničnu crtu koja se proteže na akumulaciji Botonikle. Dakle, naš grad je što se tiče izvorišta i akumulacije te sofisticiranih tehnoloških sredstava koje omogućuju distribuciju vode, tako reći cijelo Istri i Slovensko primorju, predvodnik i inovator vodoopskrbe, ne samo u Hrvatskoj. Time omogućujemo priobalnim gradovima i općinama kao i unutrašnjosti Istre u kojima su smješteni primjerice oaze i hedonističkih kuća za odmor, bezgranične mogućnosti turističkog i gospodarskog razvoja. A od toga naš grad nema baš izrazite proračunske dobiti, poput navedenih mjesta koji crpe svoju snagu i bogatstvo na eksploataciji prirodnih obalnih resursa, od koncesije do boravišne pristojbe. Mi ne tražimo dio njihovih izvora, a želimo da se kroz vodnu rentu koja bi bila proračunska stavka ovom kraju vrati barem dio onoga što već 100 godina dajemo drugima. Zahvaljujem na strpljenju i srdačno vas pozdravljam. Večer smo započeli interpretacijom himne Lijepa naša, te himne Istarske županije Krasna zemlja. U izvedbi Buzetskog mješovitog pivačkog zbora koji djeluje pod okriljem stoljetnog glazbenog društva Sokol. Pod ravnanjem profesorice Ivane Pavletić-Pedosa zbor će izvesti skladbu Dragu Beskriju, izvođača Olgara Dragojevića, čiji tekst i glazbu potpisuje Bjađa Antonači, a obradu Matija Babic. Oh.
Kvaliteta života jedne sredine rezultat je spoja raznovrsnih elemenata. Od onih malih, svakodnevnih, gotovo rutinskih sadržaja, pa sve do novih ideja i projekata koji gradu daju novo lice i omogućavaju njegov rast. Svoje viđenje grada i osvrt na planirane aktivnosti i projekte predstavit će nam gradonačelnik grada Buzeta, gospodin Damir Kajin. Poštovana gospodo vijećnici, Davore Prodan, cijenjeni skupe, dozvolite mi da u vaše ime još jednom pozdravim predsjednika Republike Hrvatske gospodina Zorana Milanovića, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, iskreno se nadajući i buduću šeficu NATO-a. Dozvolite mi da pozdravim naše političke legende, najprije gosta Milana Kučana i Stipu Mesića, ispred Vlade Republike Hrvatske, ministra Olega Butkovića, ispred Sabora Toni Klimana, župana Miletića, podžupana, naše župnike, jednog od zadnjih Titovih ratnih generala, druga Ivana Miškovića Brka, kojemu je tek 102 godine. Pozdravljam sve delegacije prijateljskih gradova, istarske načelnike, gradonačelnike, moje pročelnice, direktorice, vas gospodo, gospodarstvenici koji držite materijalnu osnovu ovoga grada, pogotovo želim pozdraviti danas nagrađene. Buzet je mali, ali je Buzet predivan grad, jedan od najpitoresknijih, ne samo istarskih, već usuđujem se reći hrvatskih gradića. Grad u kojem je idealno živjeti. Nemamo nezaposlenih, nema kriminala, nema droge, tako ispada kada čitam policijska izvješća i nadam se da neće biti ni korone. Buzet ima 35 km granice prema Sloveniji. Moguće sutra, ako dođe do spajanja općina, opet ćemo imati nekih 80 km granice, kao što je to bilo do 1993. godine. Mi smo grad koji je na 35 km od jednog Kopra, 40 km od Trsta, 50 km od Rijeke, Poreča, Umaga, da ne nabrajam dalje. Mi smo grad izuzetnih institucija, dobrih škola, dobre gimnazije, vrtića, doma umirovljenika, dobro vođenog komunalnog poduzeća, uredno vođenog doma zdravlja itd. Mi smo jednako tako grad snažnog gospodarstva, poduzetništva. Tu je Cimos, tu je pivovara, tu je Istarski vodovod, tu je jedna šumarija, IVS, koji godišnje investira preko 80 miliona kuna sve istarskog novca u vodozaštitne sustave. Tu je vodoprivreda, tu je jedan automatic servis, jedan labor, jedan AM grupa, ne znam, ekspert gradnja, Nera, Gir, Vilstroj, Drvoplast, Akrapović, Trio, Kartonpak, Podreka i da ne nabrajam dalje. Samo ovo što sam nabrojio, to je negdje oko 3 milijarde kuna, gotovo 1% bruto društvenog proizvoda Republike Hrvatske. Mi smo grad koji je prvi u Hrvatskoj imao industrijske zone. Nažalost, od ovih 3-4, niti jedna danas nije uređena. Mi smo grad duge obrtničke tradicije koju su tamo negdje 60-ih, radnih, 70-ih godina započeli na ovim prostorima slovenski obrtnici, jedan Ković, jedan Akrapović, Sajović i da ne nabrajam dalje. I ovako na prvi pogled izgleda da ovaj grad nema problema.
Međutim, istina je, usuđujem se reći, ipak malo drugačije. Buzet već 13 godina, usuđujem se reći, stoji na mjestu, što ne znači da se mnogi koji su obnašali javne funkcije nisu silno trudili, davali i posvećivali ovome gradu. I na tome im jasno i hvala. Što reći da u Buzetu u 13 godina nije sagrađena niti jedna nova poslovna hala, možda niti jedan stan u nekoj višenamjenskoj zgradi. Vjerojatno bi moje kolege sa zapadne obale Istre bile sretne da je otprilike slično. Međutim, slično. Zašto? Zato jer znamo koje probleme oni naprosto imaju sa bespravnom gradnjom i tome slično, ali mi doista želimo se širiti i želimo se razvijati. Zvuči nevjerojatno, s jedne strane, da u ovom gradu nema nezaposlenog, da ako želimo sačuvati gospodarsku osnovu, mi moramo dovoditi u ovaj grad na stotine i stotine ljudi nakon što se je iscrpio ex-jugoslavenski prostor za radnom snagom iz Ukrajine, Uzbekistana i tome slično. S druge strane, kada kažem da izgleda gotovo nevjerojatno, to leži u činjenici, podatku da danas imamo negdje oko 300 radnih mjesta manje no što smo ih imali pred 3 ili 4 godine. I tu nastaje problem. I to je bio moj primarni interes u ovih 90 dana. Rekoh primarni, svakako ne jedini. Ako do kraja ovog mog mandata, prije svega ovdje mislim na gospodarstvenike, uz pomoć države, uz pomoć županije, uz pomoć grada, ne zaposlimo, ne povećamo broj zaposlenih za barem 200 radnika ili ne otvorimo barem 200 radnih mjesta, jer proračun se puni dominantno iz dohotka, mi ćemo imati jedan silni problem. Zašto? Jer će biti izuzetno teško pratiti uspostavljeni, kako ga ja zovem, nadstandard kojega posjedujemo od dopunske nastave, najniže cijene vrtića, najnižih cijena u domu za starije, stotinu tih sportskih, kulturno-umjetničkih društava itd. Da, točno sve je to bilo moguće pratiti kada smo bili u sastavu brdsko-planinskog područja i imali neki dodatni prihod od 11 ili 12 miliona kuna. Ali toga gotovo više i nema. Ove godine po tom osnovu povlačimo 1,5 milijuna, iduće godine to će biti negdje oko 750 tisuća kuna, one naredne neće biti ništa. Sve to možemo međutim sačuvati na dva načina. Prije svega novim radnim mjestima i drugo, u što baš ne vjerujem da će se dogoditi, realnim prikazom isplaćene plaće. Ja vjerujem, a ova sezona to zasigurno potvrđuje, da će godine koje su pred nama biti daleko mirnije, da će biti daleko manje stresne, da će biti vjerojatno gospodarski isto potentnije. Došavši na mjesto gradonačelnika pred točno 90 dana, ajde, recimo 91. 8.6. je bila primopredaja, 9.6. je bio moj prvi radni dan. Opredijelio sam se za politiku evolucije, ne revolucije. Govorio sam da Buzetu treba jedna mirna tranzicija. Sve ostalo, govorio sam, vodi ka blokadi sustava i paralizi samoga sistema. I ne sviđa mi se što neke moje kolege pokreću neke kaznene prijave prema svojim prethodnicima, jer to na kraju ne vodi ničemu. Svijet isto tako ne počinje od nas koji smo preuzeli vlast nakon izbora 30.5. Danas je gotovo nemoguće u ovome gradu pronaći šofera, ja ne omalovažavam tu profesiju da pače, a kamoli jednoga pročelnika sa 20 ili 30 godišnjim stažom, kojeg ako izgubite, više nema tko istoga nadomjestiti. Ja sam tako radio i 90. godina. Ranih 90. godina, kada smo Jakovčić, Del Bianco, ja preuzimali vođenje Istre, formirali županiju Istarskoj. Obišao sam i tada sve buzetske direktore kao klinac,
pred 30 godina i rekao računamo na vas, budite lojalni, bili su i to je bilo jedno od najperspektivnijih buzetskih razdoblja u toj, nazovimo je, novijoj prošlosti. Nadzorni odbori su druga priča, to je politika, ali sposobni, nepodobni i oni sa kojim će direktori komunalnih javnih sustava moći raditi. Što je bio primaran moj interes i meni i mojim najbližim ljudima u ovih 90 ili 91 danu? Prije svega stabilizirati gradski proračun. Kako? Tako da mi svoja potraživanja prema gospodarstvu, znači potražujemo od njih, a oni prema, kako bi oni isto tako smanjili svoje obveze prema dobavljačima. To je bio predmet razgovora 26.7. sa premijerom Plenkovićem, ministrom Butkovićem, Tonijem, ovdje u gradu, nakon čega smo posjetili Cimos u Roču. Cimos je 800 radnika i stvari idu u dobrom smjeru. Jasno da u jednoj super birokratiziranoj državi, što je po meni puno gore od super centralizirane države, ništa ne ide preko noći koliko god da su stvari logične i koliko god da su stvari potrebne. I da, još jedan put ću reći, suradnja sa vladom gospodina Plenkovića je više nego dobra i iz dana u dan odnos će biti sve iskrenije. I znam da takav pristup Buzetu ne može škoditi. I znam da velika većina Buzećana takvu politiku želi da vodi. Evo kako funkcioniramo. Ja sam prije u tim intervjuima svojime tako dalje spominjao Cimos, gospodina Krapovića, i sada jedan od najvećih problema kojeg imamo to su klizišta. Cijelo selo, recimo Juradi, mi možemo izgubiti. Na Sovinjaku, u Črnici, naše crkvice. U srijedu sam, znači to je bilo pred 9 dana, bio kod ministra Horvata, pred 2 dana sa doministrom ovdje u gradu, posjetili smo ove prostore, sa profesorima sa Riječkog fakulteta i dogovorili smo drugu fazu sanacije tog sela. Mi moramo isto tako biti realni. Ovoj zemlji se dogodila pandemija. Kroz javni dug država se zadužila za dodatnih 34 milijarde kuna. Po tom osnovu samo grad Buzet, od ovih sredstva koje je država isplaćivala, povuko je gotovo 30 milijuna kuna. Samo Cimos 1 400 tisuća eura. U ovoj zemlji dogodio se jedan Uljanik, 5 milijardi kuna, 4,5 plus 500 za Uljanik plovidbu. To je ekvivalent u ono vrijeme bilo 5000 stanova. A da ne govorim o ovim prostorima, a što je trebalo isplatiti u roku od recimo godinu dana. Istaknut ću isto tako suradnju sa Županijom Istarskom. I ta suradnja je više nego korektna. Idemo zajedno u dogradnju doma umirovljenika. Na način da iz EU povlačimo 14 milijuna kuna, a zajedno 50-50 financiramo 11 milijuna kuna. Sa time se kreće koncem prvog, početkom drugog mjeseca, ali opet se vraćam na onih 200 radnika koji nam nedostaje, jer ako gore smjestimo samo dodatnih 20 korisnika za naš proračun ili u našem proračunu treba osigurati dodatnih milijun kuna godišnje. Toliko nas koštaju i novo zaposleni u vrtiću. Korekcije plaća moramo tamo izvesti, to je još jedan milijun kuna. Moramo uskladiti plaće, jer me stid da kažem da su plaće u javnim servisima grada Buzeta najniže u Istri, a to je opet milijun kuna. Zajedno idemo sa Žucom u proširenje ceste od Opatije, dole ili gore prema Mažinjici završava se ona cesta za Hum. Meni je izuzetno drago da je ovdje danas sa nama ministar Butković, jednako tako drago mi je da je ovdje i gospodin Kučan. Ako želimo otvoriti Buzet, a mi to moramo, potrebno je da konačno prestane ograničenje
prijelaza kamionima na ovom našem graničnom prijelazu Požane, odnosno Sočerga. Buzet je talac i to 13 godina neriješenih slovensko-hrvatskih odnosa. Naše gospodarstvo izgubilo je na desetine milijuna eura samo zbog jedne takve administrativne nepotrebne mjere. Do prvih idućih izbora u Hrvatskoj, bilo da je riječ o lokalnim, županijskim, bilo da je riječ o saborskim, bilo da je riječ u kojima vjerujem da će se ponovo takmičiti Zoran Milanović, proći će ili prolaz ili oni će se dogoditi za 3 godine. I vrijeme je da se ti hrvatsko-slovenski otvorena pitanja i riješe. Mi rješavamo problem pivovare već punih, tako reći, 30 godina. Sa ministrom Butkovićem dogovorena je rekonstrukcija cesta od Toplice prema Motovunu. To je 50 milijuna kuna. Zaobilaznica Malahrba do Verone. Po sezoni 2022. ide i ova sanacija ceste od San Sporta do skretanja dole za most. Ide i zaobilaznica oko Lupoglava. Zašto je to bitno spomenuti? Zato jer prolazi kroz našu industrijsku zonu Ročko polje. Ucrtava se u katastar ili u katastarski operat ova cesta koja nije bila ucrtana od onoga prvoga rotora gore do Maženjice. To je 4-5 milijuna kuna koje na sebe preuzimaju Hrvatske ceste. To nije igra. A bez da to napravimo, jednostavno blokirat će nam se sve gospodarske djelatnosti, jer bez pristupa cesti vi ne možete do građevinske dozvole, vi ne možete jednako tako pokrenuti svoju investiciju. Ići će i aglomeracija. Kraj će to biti 23. 24. godine. To je najveća investicija komunalnog tipa u povijesti grada Buzeta. Time rješavamo u velikoj mjeri i stari grad, iako preko Hrvatskih voda dogovorili smo odvodnju od Baštiona do Velih Vratiju, to je 10 milijuna kuna. To nije za podcijeniti. Mi taj novac u gradskom proračunu nemamo. Drugi tjedan organiziramo razgovore oko dogradnje školske dvorane u Buzetu. Ali sve to, opet, valja sutradan i održavati, a bez onih 200 radnih mjesta koje stalno spominjem, to će biti gotovo nemoguće. Ali sam uvjeren da ćemo to uspjeti učiniti. I uvjeren sam isto tako da će Buzet za tih 3-4 godine sigurno imati 200-300 radnih mjesta više. Mislim isto tako da nema stanovnika ovoga Buzeta kojeg nisam primio u 2-3 dana i znam isto tako da moram biti gradonačelnik i oni koji su glasali za mene i onih drugih, onih po čijim se prezimenima zovu naša sela i onih koji su došli pred 40-50 godina iz Srbije, Bosne, Makedonije, a danas dolaze iz Ukrajine ili Uzbekistana, Turkmenistana, svejedno. Vidim isto tako da se buzetsko gospodarstvo budi. Pred 3 mjeseca govorilo se da će se Erste banka seliti. Danas je otvorena njihova najsuvremenija poslovnica u Republici Hrvatskoj, u vašem, u mome gradu i hvala im na tome. Investicija je bila negdje oko 6,5 milijuna kuna. Poslije ćemo, eto, na domjenak svići kod gospodina Denisa Podretke, 300 metara odavde, koji je također obnovio jednu staru pekaru. Kreće Akrapović, sagradit će se iduće godine 2 ili 3 hale, rekoh da nije sagrađena ni jedna kroz 13 godina u Maloj Hrbi, i stvaraju se uvjeti za gradnju još jednog trgovačkog centra. Razgovara se oko obnove robne kuće. 2022. u Buzetu će se sagraditi onih prije spomenutih 30 ili 40 stanova, rekoh, nakon 13 godine. Počinjemo isto tako raditi na izmještanju kamenoloma iz centra grada, ali ako na tome radimo i to učinimo, e onda ljudima moraš dati neku alternativu. Ako hoćeš reciklažno dvorište,
da se premijesti, onda ljudima treba isto dati neku alternativu gdje će oni moći raditi. Otvaraju nam se europski fondovi, iskoristimo to. Borim se isto tako da se svima izađe u ovom gradu u susret. Da svako može raditi, stvarati, u konačnici imati. Točno, kada gledate ove fasade našega grada, Buzet izgleda tužno. Imali smo pred nekoliko dana jednu radionicu. Iskoristite sad sredinom ovog mjeseca jedan natječaj koji ga raspisuje vlada i dajte, uredite si ako možete fasade jer će vam se to u konačnici isplatiti. Pada Schengen, Hrvatska uvodi euro, sagradit će se druga cijev tunela Učka. Mi smo od tog trenutka na 30 km od jednoga Trsta, Rijeke, Kopra, Poreča, Opatije ili Umaga. I Buzet može u pravom smislu te riječi biti in. Ova potpora predsjednika silno puno znači gradu Buzetu. Silno puno znači županiji Istarskoj, pa i meni osobno, ako to smijem reći. Ne daj Bože da u ovom gradu svi mi mislimo isto. Ne daj Bože isto tako da se u svemu slažemo, ali u jednom trebamo biti kao jedan. Sve za Buzet, Buzet ni za šta. Mislim da idemo korak po korak u izradu ove dokumentacije za obnovu zidina preko Ministarstva kulture. Rekoh dokumentacije. S gospođom Obuljen pratit će se ministricom kulture, da budem preciznije, obnova crkve Svetog Roka u Roču i još nekih crkvica i dogovoreno je, i drago mi je da je ovdje veličasni Žmak, popravak krova Svete Marije Vele naše župne crkve. Sutra je subotina, to je naš blagdan, naš praznik, gospodin Kozlevac i Stojanović Aleksandar učinili su sve da subotina bude onaj pravi samanj starinski kakvog smo nekada slavili. Ova godina bila nam je i turistički, kako bi rekli neki, beričetna. 75.000 noćenja ostvarit će grad Buzet. Ja znam da je to ekvivalent 15 dana rada jednog kampa u Poreču ili Rovinju. Ali, kao što je Davor prije rekao, Buzet je i grad oktana ili oktanskih sportova, adrenalinskih sportova, paraglajdera, imamo ovu stazu 7 slapova, penjače i tu je naša ćićarija, vaša ćićarija. Buzet je isto tako i grad kulture. Preko te kulture mi se identificiramo i preko te kulture drugi nas prepoznaju. I puno bogatiji gradovi nemaju toliko kulturnih sadržaja koliko ima ovaj mali Buzet. Želim vjerovati da može biti dobro. Nije samo dovoljno vjerovati i reći da će biti dobro, to treba i učiniti. I još jednom hvala svima vama na dolasku, gospodinu Milanoviću, gospođi Kolindi, trebao bi po redoslijedu Stipu Mesića, ali neće se, on je kavalir, zamjeriti, gospodinu Kučanu, Butkoviću, županu, Toniju, svima. I doista počastili ste nas vašim dolaskom. Uživajte stoga u Buzetu, ne samo danas, nego sutra, preko sutra. Buzet je i vaš grad i želim da iz njega ponesete najbolje dojmove. A naši sugrađani, siguran sam u to, biti će vam dobri domaćini. Hvala vam i živjeli. Svojom nazočnošću počasti nas je ove godine župan Istarske županije, gospodin Boris Miletić. Molim gospodina Miletića da se prigodnim riječima obrati skupu. Hvala vam lijepa, dobro večer svima.
Meni su rekli da imam 3 minute na raspolaganju. Nadam se da neću održati ovako velike političke govore kao što su to predsjednik vijeća i uvaženi gospodin gradonačelnik. Prije svega, dozvolite mi da vas sve skupa pozdravim u ime Istarske županije, u svoje osobno ime, i doista mi je čast nazočiti ovoj svečanoj sjednici uz prisustvo predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Milanovića, predsjednicu gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, predsjednika gospodina Mesića i našeg počasnog građanina Istre, predsjednika Kučana, i izaslanika predsjednika vlade, uvaženog ministra Butkovića, i uvaženog zastupnika, odnosno predstavnika predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Klimana, uvažene vijećnice, uvaženi vijećnici, predsjedniče gradskog vijeća, uvažene kolege gradonačelnici i načelnici općina. U srpnju mjesecu nije slučajno da sam odabrao prvi službeni posjet jednom gradu, upravo gradu Buzetu, gdje sam želio odaslati vrlo jasnu poruku da sam župan koji želi spajati, da sam župan otvoren za suradnju svim gradovima, svim općinama, neovisno o tome o kojoj se političkoj opciji radi. Jer naprosto ja sam uvjeren, naša je dužnost raditi za naše građane. I institucionalna suradnja gradova, općina, županije, resornih ministarstava, vlade, mora postojati. Nema tu podjela, jer svaka podjela te vrste može činiti samo loše. I da, lijepo je rekao gradonačelnik, započeli smo zajednički projekt izgradnje doma za starije, odnosno proširenje doma za starije, ok, u jednom dijelu s pomoć sredstava Europske unije, međutim, onaj drugi dio koji je nedostajao, rekao bih bratski, pola-pola, podijelit će i snosit će grad Buzet i Istarska županija. Time smo ne samo pokazali da skrbimo o našim najranjivijim skupinama, nego da ćemo na tome i dalje raditi. I pričali smo o potrebama u obrazovanju, u školstvu, i ja držim da ćemo tu imati kvalitetnu suradnju. Rekao bih ono što je rekao i gospodin gradonačelnik, obilazeći naše poduzetnike, mi se danas doista susrećemo sa potrebama u Istri, nedostatka radne snage, nedostatka kvalificirane radne snage. I mislim da je pred javnim sektorom itekako puno prostora da uskladimo i svoje obrazovne programe koje nudimo, prvenstveno tu mislim na naše srednjoškolsko obrazovanje, kako bi odgovorili na potrebe tržišta rada. No, s druge strane, imamo jako puno mogućnosti. Digitalizacija, digitalna transformacija. Vidimo što se može napraviti u relativno kratko vrijeme, spomenut ću samo jedan Infobip iz Vodnjana koji u 10 godina narasto u svjetskoga giganta. Prema tome, potencijala ima. Ljudi željnih rada ima. Mislim da nam je potrebna suradnja i da ćemo na tome ustrajati. Da, vrijeme pandemije. Pa nikome nije lako. Od naših obitelji, naših gospodarstvenika, ali vjerujte mi, i u javnom sektoru, odnosno u javnom sustavu, itekako postoje brojni izazovi. Novac je naprosto manje, potreba je više. I to je taj paradoks javnih financija. Kad je dobro, onda imate viškove, možete ulagati, međutim, kad je manje dobro, s jedne strane potrebe su veće, a mogućnosti manje. Zato je bitno istaknuti koji su nam naši prioriteti. Ja držim da prioriteti naše Istre, koje po mnogo čemu, rekao bih, primjer drugima, prioriteti su težiti izvrsnosti, jer mi sa svojih 208 tisuća stanovnika teško da možemo konkurirati nekim velikima u smislu prosječnosti. Ali ono što znamo delati dobro, mislim da na tome trebamo ustrajati, a one proizvodne procese koje možemo unaprijediti, opet ću spomenuti digitalizaciju, mislim da je to put prema održivom i prosperitetnom rastu. Sezona je bila bolja od očekivanja i zato hvala svim našim građanima, jer Istrijani su još jednom pokazali svojim primjerom da su odgovorni, da se nismo dobro organizirali, da naš stožer nije funkcionirao vjerodostojno, teško da bi brojali preko 20 milijuna ostvarenih noćenja u 2021. godini, a da ne govorimo da su financijski pokazatelji još bolji od rekordne 2019. Zato hvala svima koji su bili odgovorni, znam da je bilo teško uskratiti sve javne manifestacije, ograničiti školstvo, ograničiti sport, ograničiti kulturu, međutim, moramo razmišljati što nam nosi prihod i tome težiti. A turizam je jedna od bitnih grana, i ne samo turizam kao noćenje, kampovi, hoteli i restorani, već i za našu poljoprivredu koja velik dio svojih proizvoda upravo isporučuje kroz turizam. Ali rekao sam, neću puno dužiti, želim vam svima sretan dan vašega grada, da se i proveselimo jer smo predugo bili, rekao bih, zatvoreni.
Oni koji se nisu procijepili, moj poziv je učinite to, zaštitite svoje zdravlje, ali zaštitite i naše gospodarstvo. Uz sretan dan grada želim svima laureatima iskrene čestitke na osvojenim nagradama. Hvala vam lijepa i živjeli. Čast nam je što je večeras s nama, kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministar mora, prometa i infrastrukture, gospodin Oleg Butković. Poštovani ministre, zamolit ćemo vas da se obratite nazočnima. Poštovane dame i gospodo, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanoviću, poštovani predsjednici u miru, draga Kolinda, dragi predsjedniče Mesiću, pozdravljam naravno i bivšeg predsjednika Slovenije, gospodina Kučana, poštovani gradonačelniče, predsjedniče gradskog vijeća, poštovani župane, saborski zastupnici, sve vas evo pozdravljam u ime Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Vlade, čiji sam danas ovdje izaslanik, i čestitam vam naravno svim buzećankama i buzećanima Subotinu, vaš dan grada, koji je evo svečan danas ovdje, zaista ugodno je biti tu jer gradonačelnik je, osim što je agilan, osim što je produktivan, skupio i lijepo društvo i to je garancija da on želi sigurno dobro i želi prosperitet ovom gradu, a mi koji smo danas ovdje smo složni u tome. Grad Buzet smješten na samom krovu Istre sa svojim šarmom i predivnom prirodom u dolini rijeke Mirne, ali i na planinskom dijelu Ćićarije, odavno je prepoznat kao jedan od bisera Hrvatske i upravo zato prepoznali smo ga kao važnu destinaciju koja je zaslužila snažna ulaganja za još jači razvoj. Posebno smo to istaknuli ovdje prilikom zadnjeg posjeta predsjednika Vlade s kojim sam bio ovdje u srpnju mjesecu, kada smo imali produktivan sastanak i konkretan sastanak sa gradonačelnikom, gdje smo se dotaknuli čitavog niza tema i projekata koji su vama bitni i operativno dogovorili kako i na koji način ih realizirati. I obišli smo pogon Cimosa i naravno vidjeli smo zapravo s kakvim se problemima susreću ovdje gospodarstvenici, tako da posebno pozdravljam sve gospodarstvenike ovdje na području grada Buzeta. Vlada je u proteklo vrijeme, od kad je krenula pandemija, s potporama koje smo osigurali, očuvala radna mjesta i dobro je, turistička sezona je jako dobra, to je rezultat i tog balansiranja, nije bilo lako balansirati između i očuvanja zdravlja i naravno onoga što je potrebno da možete imati dobru turističku sezonu, a to se odrazilo i na rezultate o kojima je govorio i župan, tako da u tom smislu možemo svi biti zadovoljni. I naravno, sve ovi projekti koje je i Damir, o kojima je Damir govorio, ja ih neću sve nabrajati, spomenuću samo neke, to vam ovdje govorim, imat će punu potporu Vlade Republike Hrvatske, jer sredstava ima, europski fondovi su nam velika ova mogućnost i prilika, ne samo nova financijska perspektiva, nego i nacionalni program oporavka, za kojeg vjerujem da ste ga vidjeli i da će i vama naravno pomoći u realizaciji vaših projekata. Što se tiče projekata Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, najvažniji projekt je obilaznica Buzeta uz obnovu svih ovih državnih cesta. To je projekt vrijedan negdje oko 20 milijuna kuna, budući da je spremna i građevinska dozvola je izdana. Mi ćemo kroz desetak dana, to zna Damir, raspisati natječaj i gradnja te ceste će početi početkom sljedeće godine sa naravno obnovom svih ovih drugih cesta. I najveća investicija koja je realizirana u posljednje vrijeme, to je pun profil Istarskog ipsilona, kojeg smo u srpnju mjesecu također otvorili u isto vrijeme kad i Pelješki most, kad smo spojili Pelješki most. To je investicija koja je negdje oko 160 milijuna eura, od Pazina do Vranje, to jest do, skoro do tunela Učka, a ono što nas raduje, veseli da radovi i na drugoj cijevi tunela Učka idu jako dobro. Evo ja sam dolazeći ovdje usput stao, oko 200 metara nove cijevi je već izbušeno, tako da očekujemo do kraja 2023. godine
odnosno u 2024. da će i druga cijev tunela Učka i spoj do Matulja biti gotov, a onda će se Istra u potpunosti integrirati u autocestovnu mrežu Republike Hrvatske. Koliko je bitan i značajan Istarski ipsilon pokazalo se i ovog ljeta, jer smo mi ovdje zajedno sa Sjevernim Jadranom, kad kažem mi jer ja isto dolazim ovdje blizu, autodestinacija, pa nam je jako bitno da nam ta autocestovna infrastruktura bude realizirana, naravno, i da ti projekti budu gotovi. Što se tiče ovog graničnog prijelaza, to je veliki problem ovdje za vas. Rekao je nešto o tome i predsjednik gradskog vijeća, granični prijelaz Požane je zatvoren za teretni promet. Mi smo imali određenih situacija u posljednje vrijeme sa Slovenijom oko zatvaranja malograničnih i nekih graničnih prijelaza za tranzit. Neki od njih su otvoreni, mi smo u razgovorima i ja osobno sa ministrom Vrtovcem, koji je ministar prometa i infrastrukture u Sloveniji. Postoji dobra volja, postoji suglasnost općine Kopar da se to otvori, tako da vjerujem u narednom razdoblju, tako je i gradonačelnik Kajin bio isto u Sloveniji pa je dobio garancije da ćemo to otvoriti u naredno vrijeme. Ja molim naravno i predsjednika Kučana sa svoje strane da pomogne, to je zaista jedna racionalna i normalna odluka, jer svi gospodarstvenici ovdje imaju taj problem da sav teretni promet mora ići dolje na Kaštel Plovaniju, to je dodatnih 100 km otprilike i to definitivno je za gospodarstvo stvar koju treba što prije riješiti. Vlada Republike Hrvatske tu čini sve napore i vjerujem da ćemo to riješiti u narednim mjesecima. Osim autoceste Istarskog ipsilona treba spomenuti i željeznicu. Postoji željeznička pruga ovdje koja je u vrlo lošem stanju. Ona ide od granice s Republikom Slovenijom do Pule, dijelom ovdje i kroz vaš grad, tako da potpisali smo sporazum u izradi i projektne i studijske dokumentacije. Nama će na raspolaganju sljedećih 10 godina, uglavnom kad govorimo o prometnoj infrastrukturi, sredstva ići u željezničku infrastrukturu koja u Hrvatskoj nije u proteklo vrijeme uređena, nije obnovljena, jer nismo mogli u isto vrijeme graditi autoceste i zračne luke, nismo toliko jaki, ali ovo je prilika u ovo desetljeće željeznica, naredno koje je pred nama, tako da ćemo i tu prugu pripremiti za obnovu iz europskih fondova. Evo, to je uglavnom što sam htio reći, naravno ponavljam, podrška Vlade je neupitna, hvala Damiru, zaista mu čestitam i na pobjedi, naravno svima vama, vijećnicima i vijećnicima, i da ćemo svi zajedno uz ovaj program i uz ovu potporu koju imate realizirati sve te projekte, to je najbitnije, zbog toga tu i jesmo. Hvala vam svima i živjeli. Unazad sam godina na području grada Buzeta, na području Vrhunštine, gdje je lokalna skupina Veta, koja broji ukupno 8 predivnih i razbiranih članica. Svojim aktivnim djelovanjem promoviraju i predstavljaju svoj kraj, naš grad, našu županiju i u velike sudjeluju u kulturno-umjetničkom razvoju Istre. U nastavku ćemo poslušati njihovu izvedbu pjesme Povećane svojim zati, autora Denisa Batinovića i Dijamira Čačića. Galebi su moj.
hoćeš li se vrati? Tila bi te takni, tila bi te ljubit, kad sunce more, kad se triba budi, ne mogu više. Htila bi te ljubit, kad sunce more, kad se triba budi, ne mogu više, u pismi te tražit, uvijek ću te svojim zvati, galebi su. Tila bi te taknit, tila bi te ljubit. Iznimna nam je čast i posebno zadovoljstvo što nas je svojom nazočnošću večeras počastio naš predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović. Poštovani predsjedniče, ljubazno vas molimo da se obratite nazočnima. Dragi domaćini, buzećanke i buzećani, dragi, ima vas puno. Dragi Damire, poštovani predsjedniče vijeća, gospodine Prodan, ako sam dobro izgovorio, Prodan. To mi je to kako se guram tamo gdje ne treba. A bio sam uvjeren, poštovani župane, sad za ovo sam se posebno pripremio, poštovani nemrešešni predsjednice u miru, to ima nezgodne asocijacije, niti u mirovini. Dakle, poštovani drugi hrvatski predsjedniče, gospodine Mesiću, poštovana četvrta hrvatska predsjednice, gospođo Grabar-Kitarović, poštovani prvi slovenski predsjednik, gospod Kučan, dragi svi, Oleg, Anton, poštovani izaslanici. Dakle, u Istri živi 210 tisuća ljudi. To je manje nego u nekim ne tako davnim razdobljima povijesti. Živjelo je više ljudi, puno više ljudi, preko 300 tisuća, na istom prostoru. I to je nekako ogledalo i nekakva refleksija baš Istra, naših priča i stalnog dizanja moralne panike da nas nema, da nestajemo, da se nedovoljno Hrvatica i Hrvata ili građana Republike Hrvatske rađa. Kako je Istra uspjela sa možda dvostruko manje stanovnika nego prije 150 godina, postati jedna, i to u zadnjih 30 godina, razvijena, ugodna, sređena, smirena regija za život, zavičaj, jer Istra nije parcela, Istra je zavičaj, Istra je dio Hrvatske. Kako je to moguće? Kako je moguće da su i Hrvati i Slovenci sa nekakvih malih brojki od prije 150 godina, Slovenaca možda pola miliona, Hrvata milion i nešto, došli do ove točke na kojoj su danas? Došli su tako što je to bilo jedno razdoblje u povijesti. Povijest nije linearna. Ništa nije jasno i ništa nije potpuno zadano. Hrvatstvo Istre, hrvatstvo ovog kraja, je politička, duhovna, metafizička činjenica, ako hoćete, ali Buzet u Hrvatskoj, Istra u Hrvatskoj, je rezultat pameti, hrabrosti, drskosti, vojničke inteligencije, nekih ljudi u 5 dana svibnja 45. godine. Ovdje slušam pjesme, većina su dalmatinske, ne znam je li to zato što su dalmatinske brigade i korpusi 45. godine odigrali jako važnu, najvažniju ulogu da Istra bude Hrvatska. Jer da nije bilo toga, da nije bilo tog hrvatskog, tada partizanskog oružja, Istra, dame i gospodo, ne bi bila Hrvatska.
Da se Istrani Buzeta i cijele Istre, ali Buzeta, iz Buzeta njih skoro 1000 nisu odazvali na obranu domovine 1991. godine, kada je bilo najteže i kada su se u nekim drugim gradovima, većim gradovima, ljudi odazivali u manjem broju, a vi odavde 90 i više posto, ni današnja Hrvatska ne bi bila ono što je. I tim ljudima koji su tada bili prvi, najhrabriji, najodvažniji, najdrskiji, ako tako hoćete, i njima veliko hvala. I koliko znam, ovdje nije bilo žrtava, ili barem koliko sam čuo, nije bilo žrtava u Domovinskom ratu. Onima koji su odgovorni, koji se daju i Bog pomaže. I tim ljudima hvala. Dakle, Kajina, znate, on je faktotum, enfant terrible hrvatske politike, koji se vraća u jednoj novoj iteraciji, i kad sam vidio da je pobjedio na izborima, a nisam to detaljno pratio, nisam ni znao da je kandidat, pa onda kako se bližio dan grada, zvao me jedno 7-8 puta. E sad ne znam, mislim, normalno, razgovarali smo, bilo je tu dosta ideja, nisu sve realizirane, ja sam pomogao koliko sam... Pa, znači, ne možeš baš dopeljati aktualnog predsjednika susjedne države svaki put. Polako, strpljivo. O tebi je obećao, ne meni. Dakle, bude li tako agilan i naporan, a i to je bitno, pa i lokal patriot, to je još bitnije, u vođenju ovog grada, bit će dobro. Vi niste siromašno područje, ovu priču, ovu kuknjavu, lelek, kukumavčenje, što bi rekli u Crnoj Gori, bar su tako govorili do jučer, oko toga da ste siromašni, dakle vi niste siromašan grad. Ja znam da gubitak statusa siromašne i potpomagane općine ima određene efekte na vas i s time se ne želim ni rugati, niti to podcjenjivati, ali vi imate drugu snagu, drugu energiju, drugi polet da te stvari naprosto gurnete i zaboravite. Dakle, vi ste razvijena općina, odnosno grad, kraj. Europski fondovi nude čudo. Mi, dakle, ni Europsku uniju, ni Schengen, ni euro, ne smijemo kao mala nacija promatrati linearno. Stvari se mijenjaju dok mi razgovaramo. Neki potresi, mikrotraume se događaju, koje mogu sutra već dovesti do nekih većih promjena. Mi ne znamo kako će izgledati Europa za 10 godina. Mi znamo da nam je susjed Slovenija, to je naš najbolji susjed, to nije zato što je gospodin Kučan ovdje, to je naprosto činjenica i nije ono tim gore po činjenice, i ta činjenica je dobra. Dakle, Slovenija, odnosno Hrvatska sa Slovenijom, ja govorim iz hrvatske perspektive, u sve sitnije probleme koje postoje, ima normalne odnose. Ima jednu bazu na kojoj možemo graditi zajednički pristup, naravno da se zna tko je što i što je čije, kao dvije male države, vrlo male države. Ekonomski srednje, Slovenija nešto veće snage, ali realno ograničenog utjecaja, da se zajedno orijentiramo prema Europi i da promatramo stvari cijelo vrijeme. Jer ono što može slon, ne može lisica. Dakle, mi nismo u fokusu velikih, oni se ne bave nama, oni nas vrlo često i ne vide, tomu sam svjedok sve ove godine koliko se bavim politikom. I kao diplomat, to nije bila politika, i kao predsjednik jedne velike hrvatske stranke, u jednom razdoblju najveće i najjače, i kao premijer hrvatske vlade i kao predsjednik Hrvatske republike, dakle, mi smo naprosto mali i moramo biti glasni, kao Kajin. Ili kao neko drugi, da, baš tako. Moramo biti i sebični u nekim stvarima. I to nije najveći grijeh. Mogu parafrazirati ili donekle citirati jednu od najpoznatijih Lincolnovih poštapalica. Prema svakome s dobrom namjerom, with charity, nije doslovan prijevod, prema nikome sa zlobom, malicioznošću. To je važno. Ali isto tako je važno da se borimo za svaki euro iz europskih fondova. To je naš novac. Nama se ne smije dogoditi, ni više nikada, da iskoristimo 50 ili malo više od 50% fondova koji nam stoje na raspolaganju. Da nam godišnji plus, kad sve svedemo na razinu hardvera, koliko smo uplatili, a koliko smo novaca uzeli, da se taj plus, kada se maknu poljoprivredni plasmani, što je helikopterski novac, to je socijala, svede na jedva 2 milijarde kuna u ovih 8 godina. Kuna, ne eura. To je petina zagrebačkog proračuna. To je problem koji imaju i druge nove države. A to je samo novac. Ono što smo dali, a metafizičke prirode, softverske prirode, dali smo suverenost.
za koju su neki ljudi u ovoj zemlji itekako patili i izlagali se. I to se računa. Dakle, mi od Evropske unije još uvijek ne uzimamo sve ono što nas ide. I da, to je jedan sebičan, ali ne maliciozan pristup. Poštujem tuđe, cijenim tuđe, ali hrvatski interes, slovenski interes se može realizirati samo tako da budemo uporni, dosadni, naporni samima sebi i da to stalno osvješćujemo. Jer Evropska unija danas za Hrvatsku, govorim svoj pogled, je novac. Koliko smo dali i koliko smo uzeli. Ja u svojim hodoljubljima po Hrvatskoj vidim svašta, svašta dobrog, ponešto i nije dobro, ali vidim recimo male općine u Dalmatinskoj Zagori, Lici, koje imaju nevjerojatnu realizaciju tih europskih fondova. Puno veću nego što su im izvorni prihodi. Ja znam da taj novac ne ide u otvaranje sveučilišta svjetskog ranga ili tvornice BMW-a ili Citroena. Ide u neke stvari koje nemaju možda direktan razvojni, a kamoli multiplikativni učinak. Ali i to se računa, i to se vidi, i to su te fasade na koje vas je Damir pozivao da ih obnavljate, jer kad god uđemo u neko selo, grad ili mjesto, prvo gledam fasade i gledam okućnice. I tamo gdje vidim, vidim razinu ljudske ambicije ili neambicije, bijede ili blagostanja, perspektive i vjere u sutra. Tu je Slovenija jedan od europskih prvaka. Tu su neki dijelovi Hrvatske dobre, tu je Istra dobra. Sve su to stvari koje se gledaju i koje se vide. Dakle, budite uporni i nezajažljivi u uzimanju svoga. Sutra će vam, kažete, trebati 200 radnih mjesta. To je bolje nego 200 bogatih familija. Mada i 200 bogatih familija u nekom drugom kontekstu nije toliko loša ideja. Nije dobro sjela. I bilo je krivo vrijeme. Treba će vam 200 radnika. Treba će vam zbog toga što su doprinosi na plaće toliki i toliki i što vam to ulazi u nekakvu računicu. Međutim, mi moramo isto tako razmišljati tko su ti radnici. Dakle, prema nikome sa zlobom i predrasudama, ali mi smo mali narod, vi ste mala zajednica, manje nego prije 150 godina, i etnički homogenija. Do koje mjere ste u stanju i do koje mjere jesmo u stanju izdržati naprezanje kao zajednica i izloženost različitosti? Dakle, ulaskom u Schengen mi potpuno otvaramo granice. Već sada svatko ko živi u Europskoj uniji i bez Schengena može doći, naseliti se, osnovati firmu, a u zadnjih 8 godina, Boga mi, živjeti ovdje i imati sva socijalna prava. To nije tako samo zato što Hrvatska, za sada ni Slovenija, još nisu dovoljno bogati. Međutim, budu li, a to je naš sveti cilj, jel tako? Mi ćemo biti otvorena zemlja za dolazak svakome tko se u bilo kojem trenutku nalazi u Europskoj uniji. Legalno ili manje legalno. To jednoj Njemačkoj predstavlja manji problem, ali joj predstavlja problem. Velika Britanija je izašla iz Europske unije u principu zbog toga. Ne zbog nekakvog samoživog, imperijalnog, engleskog duha i kompleksa Brisela, nego zbog imigracije. To su stvari s kojima su se veliki nosili teško, a mi mali, ali ne bedasti, moramo gledati i učiti. Dakle, stvari nisu, kao što rekoh, linearne. Schengen je dobra stvar, ali međuvremenu promijenilo se mnogo toga. Ja sam vodio, mogu reći, državu 2015. godine, kada je kroz Hrvatsku prošlo preko 600.000 migranata. I nismo stavili bodljika u žicu na granicu. Danas se to više ne može promijeniti zato što su drugi stavili žicu, 1000 km na jugoistok, Bugari, Makedonci, Grci. Ali kako bih danas postupio? Šta biste vi očekivali od mene ili od sadašnjeg hrvatskog premijera? Kako da se postavi? Stvari su se promijenile. Tada je Slovenija u grču i neurozi trenutka, ne znajući šta da radi, počela stavljati na svoje granice, i to, prošao sam biciklom 50% uz granicu, možda ne 50%, žilet žicu koja je dan danas tamo. Iskreno, mene to ne smeta, dakle, nemam nikakve noćne more od toga, ali to pokazuje jedan grč. Slovenci ne znaju što da naprave, to izgleda bez veze. Od koga to štitiš? Pa Slovenci imaju 100.000, kažu, barem, nekretnina u Hrvatskoj. Pa Slovenci više dolaze u Hrvatsku, na Krk, gdje ih poznam i družim se s njima cijeli život, u Istru, na veći dio Jadrana, kao vlasnici nekretnina u Hrvatskoj, gdje kupuju zato što to ima vrijednost i zato što im je lijepo i zato što znaju da je njihova imovina sigurna. Ta žica smeta
trebalo bi smetati više Slovencima koji svaki vikend još mjesecima dolaze u Hrvatsku nego obrnuto. Ali to samo govori da to nije čin neprijateljstva prema Hrvatskoj, nego jedna neuroza i jedno sivilo trenutko u kojem stvari nisu jasne. Što će biti sutra? Da vas ne bi uveo u blaženo sutra svojim govorom, nisam započeo govor rečenicom bit ću kratak, jer kad netko započne rečenicom bit ću kratak, ja se hvatam za kundak. Figurativno, naravno. Dragi prijatelji, dragi Istrani, Istranke, dragi svi, jako mi je lijepo što sam danas ovdje. Došao bi i da je neka druga prigoda. Damiru je teško reći ne, ali i bez Damira bi došao. Drago mi je i čestitam još jednom onima koji su pobijedili. I za kraj, ali zaista za kraj, to sam mislio reći na početku, dakle, država mora biti centralizirana u određenoj mjeri da bi naprosto osiguravala jednake standarde. Povijesno, iz niza drugih razloga, Hrvatska nije federacija. Poštivati posebnosti, zavičajnost, to je važno. Država smije ići po onom principu supsidijarnosti, koji je u stvari princip katoličke crkve, do određene mjere. Evropski primjeri su različiti, nisu ujednačeni. Razlike su velike. Velika Britanija, koja je napustila Europsku uniju, koja ima jednu od najboljih birokracija u povijesti ljudskog roda, je visoko centralizirana država. Svaki način ih se grebe u Londonu o novac. Njemačka je drukčija, ona je federacija. Angela Merkel upravlja sa malo novaca, a doživljavaju je kao strahovito moćnu osobu. Jedan od bivših gradonačelnika vašeg grada, koji je sad zastupnik u Europskom parlamentu, nisam ga vidio ovdje, moj kolega, možda i prijatelj, je prije više od 10 godina u toj našoj Hrvatskoj, kada je vlada donijela zakon, odnosno Sabor ga je donio na prijedlog vlade, da se plaće u jedinicama lokalne samouprave ograničavaju na toliko i toliko, po meni kršeći svu filozofiju Hrvatskog ustava, ustavom zajamčeno pravo na samoupravu, pravo na glupost ako hoćete, donijela zakon prema kojem je ograničila plaće. Gradsko vijeće grada Buzeta je donijelo odluku prema kojem se kompletnom gradskom poglavarstvu daju nekakvi dodaci na plaću i država je protiv svih njih ili dijela njih pokrenula kazneni postupak koji traje i dalje. E takve stvari, koje su već zaboravljene, ali koje traju i dalje, pokazuju svu glupost centralizacije. Centralizacija, upravljanje iz jednog državnog centra, ključnim strateškim stvarima, to je pretpostavka svake države i moderne države. Ali ovakva vrsta sitnog kalučarskog maltretiranja, radi kojega ljudi pate i radi kojima, dakle, lokalnim gradonačelnicima i načelnicima, a ja sam prije toga bio nešto, nakon toga sam bio premijer i s godinama to teže shvaćam. Mislio sam da ću shvatiti lakše. Dakle, što se tiče vas, vi svojim novcem, kad su u pitanju troškovi plaće, morate upravljati potpuno autonomno. Ako imate na vlasti luđake koji će se dati plaću od 10.000 eura, neće dugo biti na vlasti. Ali ta vlast i to pravo, to je intimni prostor lokalne vlasti i lokalne samouprave. Ovdje nisam išao sa imenima i nadam se da nisam nikome nanio ni štetu, ali 10 godina to gledam i 10 godina ne mogu vjerovati šta se događa. To je pravo na lokalnu samoupravu, pravo na asocijaciju, ono što čini čovjeka, društvo, obitelj. Neki među vama znaju detaljnije o čemu govorim, neki manje detaljno, a neki i ne znaju, pa se ispričavam što sam ih s ovim završetkom udavio. Želim vam sve najbolje, radujem se Domjenku i vidimo se. Zahvaljujemo se predsjedniku na prigodnim riječima. A sad idemo dalje, grad Buzet tradicionalno dodjeljuje godišnje više od 100 stipendija učenicama i studentima. Među njima veliki broj naših mladih sugrađana postiže iznimne rezultate u svom akademskom obrazovanju. U želju da se njihovi uspjesi dodatno istaknu, ali budući studenti potaknu na uzoran i mali grad, osim redovnih stipendija 3. godinu zaredom dodjeljuju se nagradne stipendije. Pozivamo gradonačelnika da uruči ovogodišnju nagradnu stipendiju gospodina Kajina. A dobitnik ovogodišnje nagradne stipendije je student Erik Andreas Vibora.
Erik Andreja Svivoda završio je studij na Prirodoslovnom matematičkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu na integriranom preddiplomskom i diplomskom sveučilišnom studiju fizika smjer istraživački, te ujedno stekao akademski naziv magistar fizike. Studij je završio prosječnom ocjenom 4,95. Za iznimne rezultate tijekom akademskog obrazovanja Eriku Andreasu Vivodi dodijeljena je nagradna stipendija u iznosu od 4000 kuna. Dakle, čestitke našem top studentu. Humanost i volontarizam vrednote su koje su osobito došle do izražaja u proteklom iznimno zahtjevnom vremenu i izazvanom pandemijom. Među mnoštvom naših sugrađana koji su svojim aktivnostima dali doprinos u suočavanju i rješavanju ove problematike, u otvorenom javnom pozivu za dodjelu javnog priznanja, posebno su izdvojena 4 pojedinca kojima će se večeras dodijeliti zahvalnica. Sanel Tadić. Buzetski je obrtnik koji je našim građanima poznat i kao veliki humanitarac. Povezavši u zajedničkoj akciji svoje kolege, obrtnike i građevinare, omogućio je rješavanje prijeko potrebne stambene situacije socijalno ugroženoj obitelji s područja grada Buzeta. Za volonterski rad i organizaciju pomoći potrebitoj obitelji na području grada Buzeta, Sanelu Tadiću, gradonačelnik grada Buzeta, dodjeljuje zahvalnicu. Anita Duždon i Maja Ivančić dugogodišnje su volonterke i članice gradskog društva Crvenog križa Buzet. U krizi uzrokovanoj pandemijom posebno su se istaknule svojim volonterskim radom, sudjelovale su u pružanju pomoći prilikom organiziranog cijepljenja građana grada Buzeta, derivateljice su krvi, a doprinijele su i u sakupljenju pomoći za stanovništvo stradalo u potresima na području Sisačko-moslavačke županije. Za volonterski rad i pomoć u realizaciji aktivnosti gradskog društva Crvenog križa Buzet u razdoblju obilježenom pandemijom COVID-19, Aniti Buždon i Maji Ivančić, gradonačelnik grada Buzeta, dodjeljuje zahvalnicu. Mateja Činko. Učiteljica je informatike pri osnovnoj školi Vazmoslav Gržalja Buzet. Odlikuju je jednostavnost, pristupačnost i dostupnost. Volonterski se uključivala u aktivnosti zajednice, održavajući tečajeve informatičke pismenosti za umirovljenike. Prelazak na nastavu na daljinu za vrijeme pandemije predstavljao je osobit izazov za učenike, učitelje i roditelje. Mateja je svojom stručnošću i vještinama pružila tehničku podršku svojim kolegama, svim učenicima škole i njihovim roditeljima, te na taj način doprinijela uspješnom okončanju posljednjih dviju školskih godina. Za volonterski rad i svekoliku stručnu podršku pri odvijanju nastave na daljinu u razdoblju obilježenom pandemijom COVID-19, Matej Činko, gradonačelnik grada Buzeta, dodjeljuje zahvalnicu. Buzet je grad samozatajnih, marljivih, vrijednih i poduzetnih ljudi, grad koji je na izvorima tradicije, koji njeguje i čuva, grad i daje svoj identitet. Grad u kojem je iznimno lijepo živjeti, a doprinos tome daju pojedinci koji promiču njegov ugled u aktivnostima kojima se uspješno bave. Pojedincima koji su se u protekloj godini najviše istaknuli gradsko vijeće grada Buzeta, dodjeljuje poklonice, priznanja i nagrade. Molimo da se gradonačelniku na pozornici pridruže predsjednik vijeća gospodin Davor Prodan, te predsjednica odbora za javno priznanje grada Buzeta, gospođa Leana Petrov-Krota, kako bi uručili ovogodišnje nagrade. Aron Vivoda. Svih je 8 razreda osnovne škole završio odličnim uspjehom. Svestran je učenik koji teži originalnosti, pronalazi svoj put do rješenja zadataka i nikada ne odustaje. Predstavljao je školu na školskim, županijskim i međunarodnim natjecanjima na kojima je uvijek postizao zapažene rezultate. Među brojnim natjecateljima posebno se ističe osvojenim prvim mjestom na županijskom natjecanju iz fizike u 8. razredu, nakon kojeg je pozvan i na državno natjecanje. Za predani rad i izuzetne rezultate ostvarene na natjecanjima i redovitom obrazovanju, Aronu Vivodi dodjeljuje se pohvalnica grada Buzeta. Nikola Božić sve 4 godine obrazovanja u programu Opće gimnazije u srednjoj školi Buzet završila odličnim uspjehom. Slakoću je postizala zapažene rezultate u svim nastavnim predmetima, pokazavši se vrlo pedantnom u radu sa razvijenom sposobnošću
kritičkog razmišljanja i artikuliranja, pitanja, hipoteza i zadaća. Sudjelovala je u realizaciji mnogobrojnih školskih projekata, od kojih se posebno ističe međunarodni projekt Prom Globo Erasmus, čime je doprinjela kvalitetnom predstavljanju škole i grada. Za predani rad i izuzetne rezultate u redovitom obrazovanju i izvannastavnim aktivnostima, Mihajlo Božić dodjeljuje se poklonica grada Buzeta. Jan Grbac, sve je 4 godine srednjoškolskog obrazovanja u programu opće gimnazije u srednjoj školi Buzet postizao odličan uspjeh s vrlo visokim prosjekom. Samozatajan mladić, visokih intelektualnih sposobnosti koje se podjednako očituju u svim područjima obrazovanja, a poseban interes usmjeren mu je ka STEM području. Sudjelovao je u brojnim županijskim natjecanjima na kojima je ostvario visoke zapažene rezultate te u provedbi međunarodnog projekta From Globe to Erasmus. Na državnoj maturi postigao izvrstan uspjeh položivši sve ispite s visokim ocjenama, a u pojedinim je predmetima ostvario vrhunske rezultate na državnoj razini. Takvi su mu rezultati omogućili nesmetan upis na željeni studijski program računarstvo na popularnom FER-u u Zagrebu. Za predani rad, izuzetne rezultate ostvarene na natjecanjima i redovitom obrazovanju, Gradsko vijeće grada Buzeta Janu Grbcu dodjeljuje pohvalnicu grada Buzeta. Mika Akrapović, vlasnik je tvrtke Papa Krapović iz Buzeta koja zapošljava 60 radnika uglavnom s područja grada Buzeta. Specijalizirana je za razvoj i proizvodnju zaštitnih kaciga i osobne zaštitne opreme, čija je najnovija protupožarna kaciga Pap Fire 05 nagrađena Red Dot nagradom za dizajn proizvoda 2020. godine. Nagrada Red Dot najpoznatija je nagrada za industrijski dizajn u svijetu koja se dodjeljuje od 1955. godine i smatra se jednom od najutjecajnijih u svijetu u dizajnu. Za postignuće u gospodarske djelatnosti Gradsko vijeće grada Buzeta, Mihi Akrapoviću dodjeljuje godišnju nagradu grada Buzeta. William Prodan, jedan od najuspješnijih hrvatskih automobilista mlađe generacije, koji je u autosportu aktivan od 2006. godine, te iza sebe ima veliko vozačko iskustvo u više automobilističkih disciplina, kao i brojna postignuća na nastupima na prvenstvima Hrvatske te diljem Europe. Od značajnih postignuća posebno se ističe kao prvak Hrvatske u reliju klasa 2, trećim mjestom ukupnog poretka prvenstva Hrvatske u reliju, te ovogodišnjim nastupom na svjetskom reliju prvenstvu u Monte Carlo kao četvrta hrvatska posada u povijesti. Druga koja je došla do cilja i prva istarska posada koja je u povijesti nastupila na najpoznatijem i najtežem reliju na svijetu. Osim europskih i hrvatskih nastupa, naš William bilježi i 13 nastupa na legendarnoj buzetskoj brdskoj utrci na kojoj je osvojio 7 pobjeda u svim kategorijama. Za postignuće u području sporta koja su doprinjela promociji grada Buzeta u Republici Hrvatskoj i inozemstvu, Gradsko vijeće grada Buzeta Williamu Prodanu dodjeljuje godišnju nagradu grada Buzeta. Vokalna skupina Veta Svrhuštene aktivno djeluje od 2011. godine i trenutno broji 8 članica. Većina njenih članica stasala je župnog zbora Vrh. Dečice su krenule skromno, sasvim spontano, ali kratko. Spojila je velika želja za druženjem i još veća ljubav prema glazbi. U proteklih 10 godina skupina je sudjelovala na brojnim nastupima na području grada Buzeta, Republike Hrvatske i inozemstvu te osvojila više nagrada i priznanja. Posljednju nagradu skupina je osvojila 2019. godine na međunarodnom natjecanju Aurora Cantat u Karlovcu, kao jedina istarska predstavnica u kategoriji popularne glazbe osvojila se srebrnu nagradu. Na području Vrhovštine pokrenule se i organiziraju 2 manifestacije, Vrhovština Mili kraj te Badnjak na Vrhu. Za doprinos razvoja kulturno-umjetničkih sadržaja na Vrhovštini, aktivno sudjelovanje u kulturnim i društvenim aktivnostima grada Buzeta i promociju lokalne zajednice, Gradsko vijeće grada Buzeta, vokalnoj skupini Veta, dodjeljuje godišnju nagradu grada Buzeta.
Bračni par Snježana i Nikola Lovrinić. Prosvjetni su djelatnici koji posljednjih nekoliko godina svojim aktivnostima obogaćuju kulturni i društveni život grada Buzeta. Snježana Lovrinić, učiteljica talijanskog jezika, voditeljica kreativne radionice i koordinatorica projekta institucionalizacije zavičajne nastave Istarske županije u osnovnoj školi Vazmoslav Gržalja Buzet. Sa svojim učenicima aktivno sudjeluje na manifestacijama na području grada Buzeta te se uključuje u razne projekte lokalne zajednice, organizirajući radionice i humanitarne akcije. Nikola Lovrinić, voditelj je Buzetskog područnog odjeljenja umjetničke škole Matka Brajiša Raša na Labi, u kojoj broji više od 50 polaznika. Osim redovitog programa glazbene škole Nikola Lovrinić, učenike glazbenog odjeljenja uključuju aktivnosti lokalne zajednice uspostavljajući uspješnu suradnju s osnovnom i srednjom školom. Kao rezultat suradnje supružnika Lovrinić i škola na području grada Buzeta, 2018. godine nastala je scenska igra s pjevanjem Miki Trasi i Slavni kapetan, a školske godine 2020-2021. nastaje lutkarski igrka s pjevanjem Volimo se po starinskim. Snježana Lovrinić, autorica tekstovnog predloška na buzetskom dijalektu, scenarija i lutaka, a Nikola Lovrinić, autor songora sa spomenute igrka u kojem se kroz ljubavnu priču prikazuje tradicija i običaj buzetskog kraja. Ovo će igrokaz biti prikazan i u okviru sutrašnjih programa subotnje na Bjecoletu u Savom gradu. Za doprinos promociji lokalne tradicije i baštine u radu s djecom te aktivno sudjelovanje u kulturnim, društvenim i humanitarnim aktivnostima grada Buzeta, Gradsko vijeće grada Buzeta Snježani Lovrinić dodjeljuje godišnju nagradu grada Buzeta. Za doprinos sa promocije lokalne tradicije i baštine u radu s djecom takvim sudjelovanjem u kulturnim i društvenim aktivnostima grada Buzeta, Gradsko vijeće grada Buzeta, godišnju nagradu grada Buzeta dodjeljuje i Nikoli Lovriniću. Vesna Tolušić, volonterka je Gradskog društva Crvenog križa Buzet od 1975. godine, kad se kao mlada medicinska sestra priključuje tadašnjoj organizaciji kao trener ekipa prve pomoći. Svoj put u Crvenom križu Vesna nastavlja najviše kroz obuku generacija djece i mladih iz prve pomoći na području grada Buzeta. Njezin volonterski rad uvelike je doprinio popularizaciji prve pomoći na području grada Buzeta i susjedne općine Lanišće. Mnogi su mladi nakon njene obuke nastavili svoj put i školovanje dalje u medicinskom smjeru. Vesna je članica odbora i skupštine Gradskog društva Crvenog križa Buzet, potpredsjednica društva te članica odbora i skupštine Crvenog križa Istarske županije. Spomenute funkcije obavlja odgovorno i volonterski već godinama te se uključuje u gotovo sve aktivnosti Gradskog društva Crvenog križa Buzet. U krizi uzrokovanoj pandemijom posebno se istaknula svojim volonterskim radom, sudjelovala u pružanju pomoći prilikom organiziranog cijepljenja građana grada Buzeta, a doprinijela je i sakupljenju pomoći za stanovništvo stradalo u potresima na području Sisačko-moslavačke županije. Za dugogodišnji humanitarni rad, volonterizam i izniman doprinos u popularizaciji prve pomoći te njegovanje osnovnih načela Crvenog križa u lokalnoj zajednici, Gradsko vijeće grada Buzeta Vesni Tolušić dodjeljuje Zlatni grb grada Buzeta. Iskrene čestitke svim laureatima, a u ime nagrađenih obratit će nam se ovogodišnja dobitnica Zlatnog grba grada Buzeta, gospođa Vesna Tolušić. Dobrovečer svim mojim sugrađankama, sugrađanima i uvaženim gostima ove svečane sjednice grada Buzeta. Ja se zahvaljujem u ime svih predloženih nagrađenih i mene, Vesne Tolušić, svima koji su doprinijeli da mi, da se prepozna naš rad i da dobijemo te nagrade. Hvala. Zahvaljujemo se nagrađenima, te prije silaska s pozornice zamolit ćemo ih za jednu zajedničku fotografiju. A u nastavku ćemo još jednom uživati u nastupu vokalne skupine Veta i njihovoj izbadvi pjesme Istrijanski medli, čiji vokalni aranžman potpisuje Matko Basara. Ali prvo, fotografija.
tebe. Jaka san, zelja
Zahvaljujemo se Bezama i njihove voditeljice Lajani Paladin, koje su nas sa svojim nastupom uvele u dalji tijek naših ovogodišnjih kulturno-zabavnih sadržaja, koje nas očekuju povrat u subotu. Sutra u subotu, s početkom u 14 sati, u Zagradske jezgre grada Buzeta, započinje sljedeći program ovogodišnje subotine nazvan Subotina po koroni sa manjih u stolih grobe. Pozivamo vas da nam se pridružite i doživite duh tradicionalnog sajma, vodeći računa o pridržavanju epidemioloških mjera, te na taj način doprinesete uspješnoj realizaciji ovoga programa. Ukoliko ste u prilici, svakako posjetite i ostale sadržaje ovogodišnje subotine u organizaciji buzetskih tvrtki i ugostitelja. Zahvaljujemo vam što ste sudjelovali u proslavi povodom Dana grada Buzeta. Pozivamo vas da nam se po završetku svečane sjednice pridružite na svečanom domjenku na adresi Riječka 24, nasuprot autobusnog kolodvora. Domjenak povodom otvaranja poslovne zgrade organiziraju buzetske tvrtke Elektromehanika Podreka, Ventil DO i Termo Store. U nadi da ćete se odazvati našem pozivu i uživati u ovogodišnjim rujanskim sadržajima, želimo vam ugodan nastavak.